Dobrodošli na kanal Kodeks Militarije. U prvom gostovanju na ovom kanalu obrađujemo jednu temu koja je poznata i nije poznata. Radi se o gradu Rijeci. Grad Rijeka je naravno vrlo važan, ne samo danas, nego i kroz cijelu povijest Republike Hrvatske. A ima vrlo zanimljivu i vrlo duboku povijest o kojoj možda nisu poznati svi detalji i čitav kontekst kako smo došli do ovog današnjeg oblika grada Rijeke. Kroz povijest ona je prošla kroz puno država, usudio bih se reći možda i najviše od svih hrvatskih gradova u prošlom stoljeću i prošla dva stoljeća. Imala je ključnu ulogu za svaku od tih država, a da nam pomogne pojasniti tu vrlo zanimljivu i duboku povijest. S nama je jedna osoba koja me oduševila svojim znanjem kad sam ju nedavno upoznao, pa mi je vrlo drago da mogu predstaviti prvog gosta na ovom kanalu, gospodina Tomislava Kvaternika, zaljubljenika u povijest, porijeklom iz Delnica, koji će nam pomoći da uđemo u dubinu ove teme, koja će biti razrađivana, ja se nadam, kroz nekoliko epizoda. A u ovoj prvoj ćemo, prije nego što krenemo na one ključne dijelove poput Anuncijeve okupacije Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, krenut ćemo ipak malo ranije. Krenut ćemo od početka i prvo da predstavimo svoga gosta. Tomislave, da li želiš još nešto reći o sebi? Pa evo, mislim da je dosta rečeno, ali evo, informacija dvije nikad ne škodi da se dodaju. E, Zapravo sam, iako sam rodom Delničan, kao i većina ljudi iz ovog kraja, rođen u Rijeci, jasna stvar. Ali i to je isto pomalo zavaravajuća činjenica, jer rođen sam na Sušaku. A kao što će se vidjeti kroz ovaj razgovor, to zapravo i nisu do relativno nedavno bili istovjetni pojmovi. Tako da ću malo probati evo osvježiti neko poznavanje povijesti, a kako je ona dosta opsežna, pokušali smo ovo koncipirati na način da bude jedna uvodna emisija koja bi čisto u ovom prvom dijelu dala osnovne podatke o tome gdje smo to, što se to ovdje zbiva i probali nekako iznavigirati kroz tu dosta kompliciranu povijest. Ja ću je malo i pojednostaviti, zato što sam svjestan toga da ljudi baš nisu u prilici često slušati o tome. Nešto malo od onoga što ćemo spomenuti pri kraju ovog izdanja emisije, bit će možda i poznatije, a možda bude i nekih informacija koje su i novitet. Pa vidjet ćemo, evo kako će ovo sve skupa proći, daćemo sve od sebe. Eto. Odlično, znači sve pozivamo da ako vam se svidi ovakav sadržaj da se pretplatite, da ne propustite buduće emisije sa Tomislavom na ovu temu. E, ja mislim da će biti jako zanimljivo i Tomislav, nemoj izostaviti previše detalja jer ipak želimo našim gledateljima dati neku vrijednost i svega ovoga. Ja mislim da će rezultat biti izvrstan. I Nadamo evo, se. možda da krenemo. Odakle bi ti krenuo predstavljati povijest grada Rijeke? Ah, kako ono kažu, uvijek se ide od početka. Naime, Rijeka je naziv koji se relativno kasno pojavio u povijesti ovog grada. U svojim počecima to je bilo jedno gradinsko naselje. Sad, gradine su vam ono što možete vidjeti na terenu, dosta su prisutne uz istočnu obalu Jadrana. To su bili fortifikacijski zahvati koji su služili utvrđivanju na obližnjim brdima, brežuljcima i služili su lokalnom stanovništvu kao način da se zapravo obrane od potencijalnih susjeda koji bi ih u bilo kojem trenutku mogli napasti. A najpoznatiji e, graditelji gradina na ovom prostoru koji su nam imenom poznati su takozvani ilirski narodi. Sad da ste u osnovnoj i srednjoj školi čuli biste one osnovne podatke. Histri, Japodi, Libudni, Delmati i tako dalje. Za ovo područje zapravo su nam najbitniji Libudni. Mada, sad bi mi već neko uskočio u riječ i rekao, ma gledaj, šta ti sad to pričaš? Pa nisu Libudni Iliri. I zapravo da, to je jedno pojednostavljivanje koje vršimo zato da sve te narode koji su dosta i kulturom
običajima, jezikom slični, pokušavamo uklopiti u jednu širu priču onih kasnijih ilirskih pokrajina, provincija i tako dalje, ovisno kako se to zvalo dok se povijest razvijala na ovim prostorima. Naime, Libuni su jedan narod, i to će sad će biti prvo iznenađenje ljudima, koji se protezao puno šire nego što mi to danas po nazivu Liburnija shvaćamo i doživljavamo. Naime, na Istarskom poluotoku. Neko bi rekao, pa to su samo živjeli Istri ili Histri, to je kraj priče. E pa nije. Jer Histri su zapravo po svom podrijetlu spadali bliže italskim narodima i oni su vam bili do današnje Raše. Mislim da većina ljudi zna da je to jedna riječica koja je danas meliorirana, njezin tok više nije ono što je nekad bio, ali tamo je zapravo simbolički bila granica svijeta, prva. Sve zapadno od Raše bili su Histri, a sve istočno od toga bili su Liburni. A ti Liburni su vremenom od Japoda preoteli ovu pozadinu, gdje se danas nalazi rijeka, tako da su zapravo negdje u 4. stoljeću prije Krista zaposjeli i prostor današnjeg Tasata i tamo sagradili, vjerojatno na osnovama nekog prethodnog naselja, gradinu, koja je u vrijeme rimskih osvajanja ponijela naziv Tarsatika. To nije latinskog podrijetla sam naziv, očito su preuzeli od njih. I to je gradina jedna mala, ništa posebno, koja se razvila na samom vrhu i funkcionirala je kao obrambeni položaj prema Japodima koji su bili u pozadini. Znači, bitno je da se zna, Japodi su negdje tamo malo istočnije u pozadini, povukli su se, nekad su bili tu, sad su došli Libudni. I Libudni su skroz tamo na zapad Oraše. I sve to lijepo funkcionira i onda dođu prvi pravi, veliki, klasični antički osvajači, dođu Rimljani. Rimljani dođu, znači, dolaze kroz dulje vremensko razdoblje, ali zapravo 1. stoljeće prije Krista, oni su sad ovdje prisutni. Ali Budni su jedan od naroda koji je najmanje zapravo ratovao protiv Rimljana. Vrlo brzo su shvatili da je to prejaka sila, da bi se oni sad njima suprotstavljali, za razliku od Histra, tamo na zapadu, i Japoda u pozadini, koji su pružali otpor. I vrlo brzo oni su postali jedan od savezničkih naroda, ono što će kasnije biti poznato federati. Naprosto uklopili su se u taj novi imperij. Taj novi imperij u tom razdoblju iz republike brzo će preći u carstvo i Rimljani dolaze na ovaj prostor. Ali A i Rimljanima nije otpor, dovoljno samo... Da? Da, otpor Rimljanima je uglavnom da, bio uzaludan, je li, i onako. da, a gledajte, ali neko se uvijek suprotstavlja. Ali Libudni ne. Barem što je A, nama... a i Rimljani su preuzeli taj naziv broda Liburnija, Tako vjerojatno. je, tako je, tako. To je bila jedna od brodica. Mislim, stara je stvar poznata da Rimljani nisu voljeli ploviti. Oni idu na more kad se baš mora. Trgovinom se bavimo, žitnica svega je Sicilija, na početku, kasnije Egipat. Ok, treba to naravno dopremati u Italiju koju željna žita. Ali znate što vreba na Sredozemlju? Pirati, gusari. I naravno da trebate oformiti ratnu mornaricu. Jedan od prvih koji se baš ono intenzivno bori protiv pirata, odnosno gusara, ovisi što je što, nećemo sad ulaziti, tu postoje isto razlike, je Gaj Julije Cezar. I zapravo u tom razdoblju oni trebaju ljude koji su priučeni plovidbi morem bolje od njih. A to su naravno ovakvi narodi koje zateknemo, pa uzimaju od njih njihove vrste verzije plovila, pa će jedan od njih postati upravo taj brod koji je izrazito praktičan za plovidbu, pogotovo unutrašnjim morem između otoka. Tako da dosta su to Rimljani uzimali, ali Bože moj, Rimljani su posuđivali što god im je trebalo. Po tome su poznati, da. Poznati su po tome. I uglavnom kad su došli ovdje, shvatili su jednu stvar. Dobro je imati tu gradinu, tu Tarsatiku, ali njima treba nekakvo naselje. Zašto im treba naselje? Pa radi prometnica. Rimljani grade napokon prave ceste kad su došli ovdje. I imaju brojne i kolonije koje osnivaju i već postojača naselja koje treba prometno povezati. I onda odluče napraviti
cestovnu vezu koja recimo u ovom slučaju ide iz Akvileje, to vam je gore onaj sjevero-isto gore Jadrana, sam vrh današnji, koji nema neko značenje više kao što je nekad imao. Tu vam je recimo na zapadu Istarskog poluotoka Pula ili Pola, a onda imate naravno dolje na jugu iza te Satike vam je Senija ili Senj, a onda imate opet i unutrašnjosti. Jer iz ovog područja rijeke vi imate jednu odličnu prometnu poveznicu koja vam prolazi između Učke, gore Rečičarija i ovih Grobničkih Alpa. Odličan spoj za druga naselja koju oni u pozadini osnivaju. I naprosto, čim gradite cestu, vi trebate i odmarališta. I tu se počinje lagano na prostoru onoga što znamo kao Tarsatika, znači gradina na vrhu, današnji Tarsat, ispod toga, ali s druge strane rijeke, razvijati rimsko naselje, koje će dobiti kasnije status municipija, neće ono imati neku posebnu važnost, u izvorima ga relativno malo srećemo, ali je važna baza trgovcima i vojsci. Ako dođe do kakve pobune u pozadini, treba brzo cestom dopremiti vojne postrojbe i skršiti ustanak. Tako da to postaje odlična baza njima za prolaz. U izvorima malo znamo o tome, ali svejedno ona postoji. I na ovim starim kartama možemo relativno lako vidjeti naziv Tarsatika kao jedno malo naselje utvrđeno koje se sada razvilo ispod samog Tarsata brda i živi svoj život rimski. I sve to lijepo izgleda, ali dođe kasno carstvo rimsko, počinje seoba naroda. Ono što mi znamo kao velike seobe naroda, i sve više na taj prostor počinju prodirati barbarski narodi. Sve su prisutni. I njih u jednom trenutku treba početi zaustavljati. Treba nešto poduzeti da bi se osiguralo, dakle, zaleđe i da bi zapad carstva, to je Apeninski poluotok, on je uvijek najvažniji, bio što sigurniji. Znači, treba ga zaštititi prema istoku. I u tom trenutku počinje se raditi nešto što će obilježiti povijest te Tarsatike, znači prvo mjesta na brdu, a sad već rimskog naselja, koje će ga zaštititi. A to je postojanje alpskog bedema. Sad, to je fortifikacija. I ima jedna karta koja je u prilogu. Prvo možemo kartu broj 1 pokazati čisto još jednom da ljudi vide gdje se mi zapravo nalazimo. Evo, to vam je danas prostor današnje, uvjetno rečeno, rijeke. Ovo što vidite tamnije označeno je sama rijeka u samoj sredini, a okolno su općine koje danas teže prema rijeci. A karta broj 2 je možda puno važnija, jer će vam sad pokazati zapravo što se dešava. Znači, gradi se alpski bedem, odnosno ovo je ogranak alpskog bedema, zove se Libunski bedem. I evo, ne znam koliko vam je vidljivo, tu dolje na samom, znači, jugu, dolje, malo bi trebalo još, evo, samo povisiti. Tu dolje vam je, evo, tako je, dolje spustiti, tu vam je ispod Tarsatika i tu vidite lagano zidine koje idu. Znači, koja je bila poanta? Grade se visoki bedemi, imate stražarske kule na određenoj kilometraži i one zapravo štite od direktnog napada barbarskih naroda. Tako da vam je zid kretao iz te Tarsatike, to vam je danas znači nekakav stari grad u Rijeci, tamo su pronađeni ostaci, i lagano vam je išao uz okolno brdo i kretao se prema Grobničkom polju. Nije bio cijelo vrijeme izgrađen u kontinuitetu, nego su ga gradili tamo gdje nije postojala prirodna zapreka. I taj se zid zapravo protezao u unutrašnjost iza Grobnika, počinjao bi pa bi prestajao i išao bi skroz gore do današnje granice između Hrvatske i Slovenije i tu vam je jedno naselje za koje su vjerojatno svi čuli danas, zove se Prezid. E pa prvi slavenski naseljenici kad su došli, došli su na prostor gdje su bili ostaci zida i po tome je to naselje kasnije ponijelo hrvatski naziv Prezid. Znači,
Tu vam je bila jedna od ispostava tog zida koji se dalje protezao, vidite i sami, skroz tamo prema Emoni, to je dakle Ljubljana današnja. A imate ovaj jedan naziv, tu vam je u sredini Ad Pirum. O, Možemo, pardon. vratit ćemo sve. Evo, Ad Pirum, tu vam je zapravo sačuvano najviše od tog postojećeg zida do današnjih dana. Tamo imate arheološki muzej na otvorenome i to vam se nalazi taj Ad Pirum, njegovi ostaci sjeverno od Postojne, odnosno Postojnska vrata. To je bio jedan od službenih prijelaza kad bi se narodi ti spuštali, znači dolje prema i zapadu i prema jugu, tu ih je trebalo zaustaviti. Tako da možemo na sljedeću fotografiju. Evo, ovako vam je to otprilike izgledalo. To je pokušaj jedne rekonstrukcije. Ljudima može biti blisko kad bi razmišljali, ako se sjetite Hadrianovog zida. Znači na sjeveru koji je branio od Pikta, gore ono što mi danas znamo Škota, na sjeveru Britanskog otočja. Ovako je to otprilike izgledalo manjim dimenzijama. Nije to nikad bilo toliko grandiozno, ali evo, tu bi znači bio jedan dugačak zid i između su vam ispostave sa stražarima koji paze, propuštaju ljude znači na drugu stranu u vrijeme mira, a kad dođe rat sve se zatvori i pojačava se broj ljudi koji su prisutni vojnika na terenu, sve s namjerom da se ako ne zaustavi, a ne možete zaustaviti u potpunosti, barem oteža razdoblje koje je potrebno narodima koji napadaju da se probiju dalje na zapad. Tako da možete u pozadini uspostaviti liniju obrane. I taj zid se vam zapravo počinje, njegovi počeci su vam u fazi još Marka Aurelija, znači kraj 2. stoljeća, Mhm. ali zapravo ovaj oblik konačni dobivaju u 320. godinama znači naše ere, počeci 4. stoljeća, kad je zapravo opasnost postala akutna, kad je naprosto sve prisutno. Da, i I kad su se možda da, granice Rimskog carstva malo suzile, je li? sužavaju se, ali to svejedno neće pomoći jer u 5. stoljeću kako će se država urušavati? Sve manje se ulaže u obnovu ovog zida i vremenom on postaje propusan. Posade se više neće zadržavati, ne žele više riskirati. Sve više u rimskoj vojsci su takozvani federati, upravo ovi germanski Mhm. ratnici, a njihovi suplemenici su s druge strane i oni je napadaju. Ovi nemaju više interesa da se zadržavaju. Tako da u 5. stoljeću, kako bude krahiralo carstvo, tako će lagano propadati ove fortifikacije i narodi će doslovce na kraju prijeći preko njih. I uloga koju je ovakav način gradnje imao će ubrzo nestati, ali zanimljivo u jednoj kasnijoj fazi, a to nećemo danas govoriti, rijeke, utvrde će ponovno imati jako veliku ulogu, ali to je tek nagovještaj onoga što dolazi. Evo samo još kratko da vam pokažem sljedeća fotografija. Ovo ne djeluje nešto, ali ovo vam je jedan od rijetkih sačuvanih, danas konzerviranih ostataka tog zida na području Rijeke. Znači, ovo je dio zida koji je išao od staroga, znači grada današnjega Rijeke, odnosno te Tarsatike i uspinjao vam se ovako uzbrdo, skroz znači na brdo, međutim evo ostaci zida, znate kako zid nestane. Dođu ljudi nakon toga, uzmu kamenje koje treba i nema ga više. Ovo je ono malo što je još ostalo, može se praktički u centru rijeke naći na ovom povišenom dijelu, čisto da se vidi što je to bilo. Ovo ne može zaustaviti vojsku koja stiže, ali može pomoći. Ako mogu dodati da su šibenske zidine u komadu bile bi dulje od dubrovačkih, ali kako Tako, si rekao, zidine s vremenom nestaju. trebaju druge namjene. Ljudi Tako trebaju je. kamen, kamen je građevno sredstvo, a kamena tu ima, te zidine više nisu neophodne kao što su u nekom dijelu povijesti Tako je. bile. Tako je. I što se desi? Kako zidine propadaju, lagano će početi propadati i ta Tarsatika. Jer dolaze novi narodi. Staro rimsko stanovništvo nestaje i zamjenjuje ga nešto novo, ali prije nego što je Tarsatika propala, ostao je njezin najpoznatiji sačuvani ostatak, to je sljedeća fotografija i to je ovo što vidite ovdje. Ne čini se kao nešto, ali ovo su vam najvjerojatnije u toj Tarsatici, u današnjem starom gradu u Rijeci, ostaci vrata, ovo se naziva
rimski luk. Znači, ovo je bio najvjerojatnije jedan od ulaza u pretorij gdje su se nalazili upravne strukture, odnosno vojna uprava koja je štitila samu Tarsatiku i brinula se o opskrbi i o pojačanjima koja su se slala iz Tarsatike prema obližnjim dijelovima ovog zida. Evo, to je jedno od rijetkih mjesta koje je još ostalo uz ono malo ruševina sačuvano od tog starog municipija, pa kogod je došao u Rijeku, evo ima prilike to vidjeti. Ne čini se danas mnogo, okolo je sve novogradnja, znači odnosno srednjovjekovna nadogradnja, ali ovo se je uspjelo sačuvati. I onda vam zapravo ta Satika lagano propada. Ne znamo kad, ne znamo što je točno dovelo do toga, međutim, grad će lagano početi da se gasi. Sve manje stanovnika i onda vam zapravo, da bi služilo se ipak nekoj koristi što imaju tako dobar položaj, obrambena funkcija koju je u jednom trenutku ta Satika imala dolje rimska, opet preselila na obližnje brdo gdje je bio početak tog naziva, znači ono gdje je Tarsat, tamo će se prenijeti još jedna stražarnica i naziv Tarsatika će se ponovno vratiti s druge strane riječine. Znači to je ono zanimljivo što počelo je na brdu, spustilo se s druge strane riječine gdje je novo naselje, da bi se u trenutku kad se grad raspada, taj naziv ponovno vratio na samo brdo i to je bila jedna onako mala pozicija koja je služila čisto za nadgledanje tog prostora u vrijeme dok Bizant još pokušava na ovim prostorima vratiti nešto od onoga što je imao prije. Međutim, to je sve kratkotrajno. Jer narodi prolaze. Ovdje će proći i Vizigoti, ovdje će proći i Langobardi. I tu je jedna Mhm. zanimljiva informacija. A, ostao je jedan naziv iz langobardskog jezika, danas je to rekonstruirano, a to se zove Brajda. Znači, Brajda vam je naziv u Rijeci, sa ove lijeve strane riječine, znači gdje je danas Sušak, jeli? Tamo su vam nekad bili vinogradi u srednjem vijeku. I postojala vam je velika Brajda i mala Brajda. To su Franjevci imali za sebe, imali su privilegije. Ali taj naziv Brajda vam je došao iz langobardskog jezika, što znači da je na ovom mjestu još uvijek bilo nešto stanovništva koje je došlo pod vlast Langobarda i očito su preuzimali jezično nešto od njih, tako da se taj naziv sačuvao. Kad čujete o rijeci Brajda, sjetite se samo, to je mi je od Langobarda. Ostalo je na još nekim mjestima sačuvano, ali ovo je baš u rijeci jedan naziv za koji će svi čuti, a nikad ne bi rekli da se to odnosi na njih. Da, evo sad si me podsjetio, ima i prezime Brajdić, koje Da, vjerojatno ima to podrijetlo. može biti, ne mora, ali ovo Brajda vam je baš vezano uz to. Kasnije se odnosi znači na nekako vinogradno područje gdje se uzgaja loza, ali zapravo sam naziv vam je bio, nešto u prijevodu se pretpostavlja da je značio nešto široko, neku širinu je označavao. Evo, to je jedan od, jedna od potvrda da zapravo taj grad nije samo tako propao, nego da je u nekom manjem obliku nastavio postojati. I kad ga ponovno nalazimo u spomenima, znači tamo već 12. stoljeće, 12. 13. kad vidimo da on postoji, shvaćamo zapravo da naselje i dalje je ovdje, samo se struktura stanovništva počela mijenjati, u međuvremenu su došli Slaveni, Hrvati i naselili su ovaj prostor. I sad vam se odjednom u izvorima dešava da se ova stara Tarsatika, ovaj municipi što je bio rimski koji je propao, počinje označavati nazivom Flumen, Fluminensis, znači nešto što na latinskom označava rijeku. I vremenom će to postati naziv za ono što mi znamo kao rijeku, a službeni naziv vam je rijeka Svetog Vida. Znači on je taj zaštitnik postao kršćanski samog grada, a ovaj Tarsat koji će se, naselje koje će se razvijati na onoj Strežarnici, njemu će zaštitnik biti Sveti Juraj, onaj koji ubija zmaja. Znači vidite da su to već dva naselja koja se počinju u srednjem vijeku u potpunosti razvijati jedno za drugo, a riječina, onaj, kako bi sad rekli, potočić, ali nek me čuju Riječani na Daljaču, je to stvarno rijeka, ali to je jedan vodeni tok koji vam, kad je jaka sparina, kad je ljeto presuši, nije to sa, ali prije, s druge strane,
Kad bi to krenulo da plavi, kad bi bile kiše, pa to je znalo biti veliki problem u samu obalu. Tako da ipak ono, ta rijeka nije samo to što mi danas vidimo, jer danas pregradnjom znači riječine u onom zadnjem toku prije delte u more, nastaje mrtvi kanal, pa to više nije kao što je nekad bilo. Ali prije je ta riječina imala neku težinu i ona je postala doslovno pa granično područje. Znači, šta se desilo? Ovim gradom, znači s desne obale, znači ono što mi zovemo rijeka, u izvorima to se zove Rika ili Reka, to će doći pod upravu Franaka. Prvo jedno i drugo područje će doći pod upravu Franaka, a onda, kako Franačko carstvo bude propadalo, u vrijeme onog Svetog Rimskog carstva Njemačke narodnosti, onog prvog rajha, kako bi to neki rekli, sama rijeka, znači, rijeka Svetog Vida, znači ovo naselje na desnoj strani, vam dolazi pod upravu Akvilejske patrijaršije. To vam je jedna crkvena organizacija koja prepušta upravu nad tim područjima lokalnim feudalcima. Tako da će rijekom, ovom pravom rijekom, prvom rijekom, kako je znamo, prvo upravljati jedna feudalna obitelj koja će se zvati Tevinski, a kad oni izumru krajem 14. stoljeća, preuzet će to druga obitelj, Valze, i onda dolazi treća obitelj koja će obilježiti riječku povijest i sve ovo što će kasnije doći vezano je dosta uz njih, a to je 1466. Izumiru zadnji muški članovi roda Valze i dolaze Habsburgovci. I Mhm. oni počinju upravljati rijekom, a s druge strane, na Tasatu, ovo što sam spominjao, je puno manje naselja. Njima će upravljati ljudi, odnosno rod koji nam je jako poznat. Počeli su kao knezovi Krčki, u 15. stoljeću doslovce će kupiti titulu Frankopana, to je jedna stara još rimska obitelj koja je izumrla, pa u vrijeme humanizma voljelo se je povući genealogiju na te stare izumrle rodove, pa mi znamo kao Frankopane. I oni će vam, to se sad sjetite, onaj Vinodolski zakonik, da sad će biti jedan od tih kaštela koji će doći pod njihovu upravu. I sad imate situaciju s desne strane, znači ona rijeka, ona prva rijeka prije ove današnje je pod upravom Habsburgovaca, a s druge strane na brdu vam je drugo naselje koje se već sad zove Tarsat, prema ovo Tarsatika, i njima upravljaju Frankopani. I tu počinju problemi. Znači šta je? I jedni i drugi bi htjeli ovo preko puta. I u prvoj fazi prije dolaska Habsburgovaca, još u vrijeme ovih Tevinski što sam spominjao u 14. stoljeću, 30 godina, negdje u 1330. do negdje 1362. Frankopani će uspjeti postati kapetani ove rijeke Svetog Vida. Međutim, kad dođu Habsburgovci, njima je u interesu što prije se prebaciti na drugu stranu i doći u posjet Sata. I oni će to i uspjeti. U dva navrata će pokušavati i u 16. stoljeću Sat je već pod njihovom upravom. Ali šta se dešava? To što su Habsburgovci odlučili zaposjesti drugu obalu riječine Sat, to ne znači da je to njihov direktni posjed. Oni samo time upravljaju u ime Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva. I najlakši način kako biste opisali nekome koja je razlika između Tasata i rijeke Svetog Vida, kada bi recimo došao jedan car, a od svakako kraja 15. odnosno 16. stoljeća pa sve tamo nadalje, svi carevi su iz roda Habsburgovaca, znači dođe osoba koja je sveti rimski car njemačke narodnosti, dođe u Rijeku posjetiti svoj posjet, on je direktno habsburški posjet, ali spada pod sveto rimsko carstvo. Znate kako ga tamo oslovljavaju? Care, to je car, to je kajzer. Prijeđe li riječinu, dolazi na drugu obalu, a tamo je Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo, u kojem isti taj vladar vlada, ali kao kralj. Tako da ista osoba prelaskom riječine već bude oslovljavana kao kralj. A govorimo o istoj osobi. Govorimo praktički o dva naselja koje razdvaja jedna rijeka.
Čisto da shvatite kako koliko god se pokušavali jedni i drugi, kogod bio u posjedu, bilo Frankopani, bilo Habsburgovci, uzeti drugi dio, državno-politički riječina postaje granica. I ako i upravljate drugim dijelom, to su dva različita svijeta. Ali šta se dešava? Dođe vam 16. stoljeće, dolazi ono što je obilježilo hrvatsku povijest, dolaze vam Osmanlije. Mm. I Rijeka i Tasat su na moru, blizu su mora, ali u pozadini prolaze vam oni Akindžije, pljačkaju, uništavaju, odlaze dalje za Kranjsku i prekida se prometni život, automatski prekida se i trgovina. Tako da Rijeka, iako neće nikad biti osvojena od Osmanlija, gospodarski će nazadovati u 16. stoljeću, ono, to su ostaci od nekakvih ostataka od onog što je nekad bilo trgovinski. A na Tasatu će se čak desiti u jednoj situaciji, 1527. da će jedna skupina Osmanlija čak upasti u sam Kaštel, osvojiti ga kratkotrajno i tamo držati sve ove zatočene koji su putem u pljačkaškom pohodu pohvatali. I onda će otići. I to je to što se Osmanlija tiče, ali u 16. stoljeću stalno se čuje u izvorima da oni Osmanlije prolaze pokraj rijeke, dosta često oko Grobničkog polja, a to je ono što sam spomenuo. Kad prođete Grobničko polje, idete na sjever, prođete pokraj Učke, gore Čičarije, imate put za slovenske zemlje. To su tada austrijske zemlje. I vi pljačkate. Tako da jako nesigurno područje i sve su važniji kapitani. Ljudi koji, to su titule vojnih zapovjednika i u Rijeci i na Tasatu, i često to bude ista osoba, da bi bilo ono jeftinije, kako se kaže. Jedna osoba radi jedno i drugo. I jedan od najpoznatijih, za kojeg se nikad ne bi možda reklo na prvu zapovjednika, za kojeg svi znamo, vam je Petar Krušić. Petar Da. Kružić vam je, da, ono, čovjek je poznat po tome što je bio u Senju, vezan je uz Klis, vezan je i svoju pogibiju u Klisu. Ali zašto tu? Ne samo što je znači bio jedan od tih upravitelja, nego vam je u blizini iza Učke jedno mjesto koje se zove Lupoglav, kojeg je njemu su Habsburgovci to dali da ima kao izvor prihoda, jer je teško financirati vojsku u uvjetima kad morate stalno ratovati, a svojih imanja imate sve manje i manje i ne upravljate njima. I kako je on bio istodobno u vezi sa Senjom, a u Senju se počinju već pojavljati natruhe onog što će kasnije biti poznato kao Senjski uskoci, on je odlučio da pomogne što više može i Klisu, a preko toga Senju, dogovorio vam je na prostoru današnjeg Lovrana, to vam je tamo kod Opatije danas, da se formira mornarica koja bi dopremala zalihe, živežne namirnice, pojačanja, znači iz Lovrana preko rijeke plovili bi znači dolje prema Klisu i onda bi išli još kopnenim putem nosili pomoć i to su začeci onog što će kasnije postati mornarica Senjskih uskoka. To su ona mala plovila kojima će oni kasnije pljačkati, pogotovo Mlečane, to su stvarno voljeli, ali svako ko bi im u nekom trenutku predstavljao izvor prihoda. Znači, Petar Kružić vam je to utemeljio i ubrzo nakon toga je poginuo kod Klisa 1537. A kako je bio vezan za ovaj prostor, znači i za rijeku i za Tasat, njegova sestra je otkupila njegove posmrtne ostatke i njegova glava vam je zapravo pohranjena u kapelici i to je sad jedna fotka, možemo je vidjeti fotka 7, gdje on za vrijeme svog, ovo je malo ranija, evo ovo nam treba, još za svog života dao sagraditi stepenice koje vode do Tasata. To su vam danas one poznate Tasatske stube. Znači, počeci su u njegovo vrijeme, on je prvih 100-tinjak stepenica sagradio i tu negdje na putu, to nisam pokazao na ovoj fotki, nalazi se i kapelica prema vrhu Tasata, gdje je njemu posvećena i tamo su njegovi zemni ostaci. Evo, taj vojni dio. Eto, Da. ne moramo više tu gledat puno, čisto da ljudi vide što je što. I to 16. stoljeće se privodi kraju. Osmanska opasnost nestaje,
onaj mir u Sremskim Karlovcima 1699. Oni više nisu toliko snažni da bi mogli ići u toliko brojne pljačkaške pohode, bit će ih još. A s druge strane, Venecija vam do 16. stoljeća sve više slabi. Nije ona više gospodar mora što je nekad htjela i bila. I desit će vam se, znači, krajem 17. stoljeća, da se odlaskom Osmanlija, znači iz pozadine, obnavlja trgovina, Rijeka ponovno počinje prosperirati, a s druge strane Venecija više ne predstavlja toliko opasnost, pa sad možete početi napokon Rijeku uzdizati na malo, rekli bi, višu razinu. I druga polovica 17. stoljeća je zanimljiva još po nečemu, a to je ova fotka 9, koju može isto sad pokazati. Rijeka dobiva svoj novi grb. Evo, ja sam to ovdje stavio u obliku zastave. Znači, godina je 1659. A sad me možeš slobodno pitati ko je Rijeci dao taj prvi grb. Evo, slobodno me pitaj. To mi zove, tko je riječi dao taj prvi grb? E, Leopold prvi Habsburgovac, a to je onaj isti protiv kojeg su se pobunili Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan, pa ih je on dao pogubiti u Bečkom Novom Mjestu. Da. Znači, malo prije toga, 1659. on je doslovce Rijeci dao novi grb. Prije toga je bio Sveti Vid, koliko znamo po onom što je sačuvano, i u ruci je držao model grada Rijeke. Jeli? A sada Leopold I daje Rijeci ovaj grb i kao što vidite, vidite dvije životinje, vidite dva orla, zar ne? Oni zapravo su posjednuti na komad zemljišta, to bi označavalo rijeku, i vidite neki prevrnuti vrč iz kojeg istječe voda, Kao neka amfora. kao neka amfora. A ispod vam je jedan naziv, evo, može se čak malo bolje i vidjeti kad se, znači, malo podigne, malo, eto, indeficienter piše na latinskom, to znači nepresušan. Naime, time se mislilo reći da je vjernost grada Leopoldu I takva i dinastiji Habsburg da ona nikada neće presahnuti. Međutim, Leopold je njima napravio malo, kako bi se reklo, medvjeđu uslugu. I ako malo podignemo bolje pogled na ove orlove, postoji pomoćna povijesna znanost, zove se heraldika. U heraldici, ako imate dvoglavog orla, onda svaka glava mora gledati u suprotnom smjeru. To su takva pravila. A kao što vidite, Leopold I je Rijeci dao službeni grb, ali taj dvoglavi orao gleda u istom smjeru, što je heraldički pogrešno. Ali očito je Rijeka cijenila to što je Leopold njoj dao tako veliku privilegiju, tako da se niko baš nije previše bunio, mada kad bi vam to vidio neko od stručnjaka za ovakve stvari, onda bi se uhvatio za glavu jer ono, pa zar nisu znali kako to treba izgledati. Tako da, evo, Rijeka se počinje razvijati i onda dolazimo u 18. stoljeće i onda nastaju prve situacije koje stvaraju kontekst za ono što će doći, što ćemo govoriti dalje. Znači, Venecija nikad nije uspjela zaposjesti niti Rijeku, niti Trsat. Jednom je 1508. na 1509. kratkotrajno uspjela svojom mornaricom i brzo se povukla. Kad gledate kartu, jasno je zašto. Rijeka je uvučena u kopno. To je onaj dio Jadranskog mora koji je relativno blizu, znači, samom kopnu ovim putevima, i da biste doplovili do njega i da biste ga opsjedali, trebate ga na neki način okružiti grad. On je onako dobro zaštićen s mora, a u pozadini ima dobre puteve gdje mogu doći pojačanja. Tako da Habsburgovci nikad nemaju veliku brigu s Venecijom što se tiče same Rijeke i Trsata. Venecija je sad, znači, ajmo reći, oslabila, nije više što je bila, i Karlo VI, koji je i Karlo VI car, a Karlo III je kod nas hrvatsko-ugarski kralj, Rijeci daje privilegiju zajedno sa Trstom slobodne luke. To ne bi nikad napravio za vrijeme Venecije, bi se plašio što će biti kad će biti. Jel? Mogli bi oni doći brodovljem pa će biti rata. Međutim, sad znaju da to mogu sebi priuštiti. Jer Habsburgovci napokon slabljenjem Venecije počinju gurati svoju maritimnu ili pomorsku plovidbenu politiku. To nisu baš uspjevali prije, ali sada počinju.
I A Rijeka dobiva. što bi Slobodno. značilo slobodna luka u ovom kontekstu? Slobodna luka bi vam otprilike značilo da ona ima svoju autonomiju, oslobođenje plaćanja dijelova poreza, znači nema sad tu više nekog feudalca kojem vi morate plaćati namete, na primjer Habsburgovcima, nego ajmo što manje da izdvajamo znači za to da se plaćaju porezi, a namirit ćemo se na način da će Habsburgovci povratno dobiti daleko veći financijski kolač na način da će luka privređivati sve više, znači plovidbom, trgovinom i tako dalje, više će se sredstava sliti znači u grad i automatizmom povratno ćeš dobiti puno više. Vi se slobodno razvijajte, vi imate autonomiju, mi vas nećemo ograničavati, ti kapetani koji su na čelu više, nego ono, ajde se vi razvijajte, a mi ćemo vremenom e, naprosto iskoristiti tu situaciju vašeg razvitka i poći ćemo još i bolje. Tako da je to, slobodna luka, jel? Slobodno dolazi teret iz kontinenta, prekrcava se u rijeci i ide dalje na more. Nema više Venecije da prijeti, nema više Osmanlije da to sprečavaju, onemogućavaju. I rijeka se počinje razvijati sve brže, brže. A ono što će rijeci pomoći je gradnja prve prave ceste s kontinentom, to je ona poznata Karolina, jel Karolinška cesta, nazvana po Karlu šestom ili trećem, kako god uzmete, isti je vladar u pitanju, i to vam je taj kontinentalni spoj Rijeke s Karlovcem. Prvi, u 1720. Znači, dodatno se još trgovina razvija, sad su već napokon i prave ceste u pitanju. Ali počinju i prvi problemi. Sad se počinje postavlja pitanje, a čija je Rijeka? Habsburgovci upravljaju, znači, i svojim zemljama u Sloveniji, znači u Rijeci, na čelu su carstva, kraljevi su u Hrvatsko-Ugarskom kraljevstvu, i njima u interesu da ovi krajevi što više gospodarski uspijevaju. Međutim, oni upravljaju i Ugarskom, jel? Ono što će uskoro postati u nacionalnom smislu Mađarska. Mađari imaju jedan problem za koji svi danas znamo, a znali su i onda. Oni uzgajaju puno žitarica, ali da biste vi to izvezli, vi trebate što? Izlaz na more. Točno. Trst je dobio isto privilegije kao i Rijeka, ali Trst je austrijski dio. Tamo oni izvoze van svoje proizvode iz svojih austrijskih zemalja, slovenskih i tako dalje. Mađarima treba nešto dovoljno dobro u što bi mogli investirati, jel? Nešto što je prometno povezano, a gle čuda, Karoliška cesta je sagrađena i Mađari u drugoj polovici 18. stoljeća kažu nama bi trebala upravo Rijeka. Mi bismo htjeli uposjeti Rijeke. Htjeli bismo nešto što je naše, u što ćemo ulagati u daljnji razvoj, a da možemo izvoziti žito koje se dalje onda prekrcava na brodove i ide dalje u bijeli svijet. A Marija Terezija, radi mira u kući, kako bi se reklo, voljna mi izaći u susret. Šta će njoj jedan posjet više manje jedne rijeke? Mislim, dugoročno i ona će imati koristi od toga. Ipak upravlja svime time kao vladarica. I 1776. ona vam objavi neki edikt koji kaže, e, to više nije pod Austriju. Rijeka. Ne, znači, ne Trsat. Trsat je i dalje hrvatsko-ugarski, on nije bitan, on je još uvijek na brdu. Ali ovo je od sada nije više naše, nasljedni posjed Habsburgovaca, znači nije ni pod Austrijom, mi ga dajemo Ugarskoj. A preko koga ga dajemo Ugarskoj? Pa preko Hrvatskog namjesničkog vijeća. A preko Hrvatskog namjesničkog vijeća je i pod Ugarski namjesnički vijeće. Ali što je? 3 godine kasnije, 1779. kad ona potvrđuje tu odluku, odjednom Hrvatskog namjesničkog vijeća više nema u spomenu. Kažu oni koji su to proučavali, ma to se zapravo podrazumijevalo, samo se nije spomenulo. I sad vam Mađari mogu reći, a počinju se već sukobljavati sa Hrvatima, počinje se stvarati nacionalna svijest, čekajte, gdje vam piše da je to vaše? Nije, to je naše, Rijeka je naša. I nakon Marije Terezije, nakon što je ona umrla, 1786. njezin sin Josip II. Vam odlučuje cijelo ovo područje, to je negdje od Lovrana, pa skroz dolje do Novog Vinodolskog, e, prenamijeniti za potrebu razvoja gospodarstva i naziva ga Ugarsko primorje. Ugarsko primorje.
I znači Mađari kažu, evo super, znači upravno sada, ne samo da Rijeka spada pod nas, nego ono, imamo mi malo više te obale. A ko Da. time upravlja? Guvernator. A gdje stoluje guvernator? E pa, od 1776. u Rijeci. I za njega se gradi ona prva guvernerova palača koja danas više nije sačuvana. A ko su prvi guverneri? Mađari. Moraju upravljati ovime što su stekli. I gledajte, šta će Hrvati puno? Hrvati imaju problem, Austrijanci bi ih germanizirali, ajmo malo surađivati s Mađarima pa se baš i ne bune toliko. Htjeli bi oni da je službeno Rijeka njihova, ali ajde pustimo. I onda vam dođe Napoleon. 1797. prvi, pa ne prvi put, 1702. za vrijeme rata za španjolsko nasljeđe već su jednom Francuzi bombardirali Rijeku. U Rijeci to kažu ovako, podarili su nam galske jabuke, to su vam ovo tanat, đulat kojim su znači letjela iz brodova i pogađala iz zidine. Tada su samo usputno došli i malo gađali Rijeku, dođu drugi put 1797. To je u vrijeme kad Venecija propada, nema je više, Mletačke republike, na kratko će zaposjesti Rijeku pa će proći, ali vratit će se uskoro, to će biti oko 1809. kada cijelo ovo područje, znači dobrog dijela istočne obale Jadrana, pa skroz tamo do današnjeg Zagreba, s druge strane Save, jel, će biti pod Francuzima. I to će Tako biti da par godina. poznat je i maršal Marmont, naročito u Tako Splitu. je, tako je. On će 1810. godinu dana nakon što to dobiju u svoj posjed čak i doći u Rijeku kao jedan od upravitelja, da malo vidi što je to. Da. Ali šta se dešava? Ok, to je pod Francuzima, ali Britanci imaju mornaricu, a njihova mornarica je, znamo što je to, pojam. I 1813. dođe britanska flota pred Rijeku i počne bombardirati. A gledajte, to je strašno za Rijeku koja se razvija u trgovačkom smislu, jer hrpa trgovačkih brodova vam je tamo usidrena. I ne samo što Francuzi prvo gađaju Rijeku, odnosno Britanci gađaju Rijeku, nego se iskrcaju i počnu paliti brodovlje u luci. To je sad već tragedija za nekog trgovca. Ej. I ko dolazi 1813. tada u srpnju moliti da se to ne dešava? Osoba koja se zove Karolina Belinić, ali je svi znamo kao Karolinu Riječku. A zašto ona ide moliti? Pa njezin otac vam je bio britanski konzul dok su još bili dobri odnosi prije u Rijeci. I ljudi nju znaju. I ona se lijepo obuče u crno, dođe, pregovara sa Fremantleom i sa ovim ostalima svima i dogovori dajte nemojte, ono, to je moj grad, ono, ne treba baš to tako ići, tako kaže legenda. I više manje Britanci odustanu, mada zapravo i nisu jer su odradili već svoje. Ali to neće puno ni značiti jer će unutar manje od 2 mjeseca se desiti preokret. Pazite, to je 1813. Napoleon je već izvisio u Rusiji. Francuzi se već počinju povlačiti i zatvaraju svoje nacionalne granice. I ubrzo nakon tog bombardiranja Rijeke dolazi vam osoba, i to je fotka 10, koja će osloboditi Rijeku u ime Habsburgovaca. Evo, vidite ovog gospodina, a sad opet drugo pitanje za tebe. Šta misliš, ko je ovaj gospodin? Matija, što bi to bilo? Pa, pa čini mi se da ima nekako germanske medalje po sebi. Ima, ali znaš odakle? Ne Iz znam, Irske. Irska. Irske. Irska, ovo vam je, ha, ljudi, ovo vam je Laval Nugent. Kod nas se lokalno izgovara Nižan prezime. On vam je došao trbuhom za kruhom u Habsburšku vojsku. Znači, on je došao doslovce iz Irske i vojnu karijeru vam je služio u Habsburškoj vojsci i dosegnuo je na kraju i čin austrijskog feldmaršala. I on je osoba koju su Austrijanci poslali 1813. kad su vidjeli da su Francuzi slabi, da je sad prilika i on dolazi i oslobađa Rijeku od Francuza. Znači Irac. Ali Irac koji zna po naški pričati i koji će se početi doživljavati Hrvatom.
ni manje ni više. I ne samo to što je on došao i oslobodio Rijeku. On je poznat po još par stvari. On je se toliko zaljubio u ovaj kraj da ga često nazivaju posljednjim Frankopanom. Znači, zaljubio se i u onu frankopansku baštinu i počeo je kupovati sve žive kaštele koji su nekad bili pod Frankopanima, kojih više nema. Tako da je kupio ovaj derutni već kaštel na Tasatu, koji više ničemu ne služi pa propada. Obnovio ga je, pazi sad ovo, obnovio ga je. U njemu je sagradio svoj mauzolej. Taj mauzolej se je zvao Mir junaka ili Mir junaku. I tamo je trebao biti pokopan i on i članovi njegove obitelji. A ne samo da je u Trsatu, nego on čak u Bosiljevu isto kupuje posjed koji je ostao od Frankopana. I tamo živi. Obnovio cijeli posjed. I ne samo da živi na ovom prostoru, nego znaš što je još napravio? Mm. 1844. on je ljubitelj ove rimske baštine. Svega što je ostalo sačuvano od starih Rimljana, Grka, prije njih i tako dalje. I on skupi privatnu zbirku i na Tasatu otvori prvi muzej, tada još privatni muzej, ali koji ima pravo javnosti. Znači, kogod želi može doći i razgleda zbirku. To je prvi pravi muzej na ovom prostoru. Mm. I umro je u Bosiljevu, a njegovi sinovi su, kao i on, sudjelovali u Hrvatskom narodnom preporodu. Znači, pazite, oni su ljudi koji su surađivali s Gajem i tako dalje. A etnički oni su Irci. I kad je umro 1862. u Bosiljevu, trebao je biti zakopan na Trsatu, kao i ostali članovi obitelji. Bili su čak dosta njih. Ali nam se desilo u 20. stoljeću, kada su u 1960-ima renovirali bili kaštel, da su doslovce sve ostatke njihove od ove obitelji pobacali van, a na tom prostoru vam je, ako se ne varam, u jednom trenutku bio i javni toalet sagrađen. Jer pazite, u vrijeme socijalizma plemstvo i takvi koji su stekli nekad plemstvo su vam bili klasni neprijatelji, tako da se baš nije vodilo brigu oko toga da se sačuva nešto što su oni napravili. Evo, to vam je taj Laval Nižan, kako ga zovemo mi, ili Laval Nugent, jedan Irac koji je zapravo zavolio Hrvatsku i od njoj proveo ostatak svog života. Ni manje ni više. Fascinantno. E. Evo, možemo sad samo malo dalje još. Mi smo sad u 19. stoljeću i dolazimo do ovog. Znači, šta se dešava? Znači, nakon što je Napoleon propao, kratkotrajno su uspostavljena kraljevina Ilirija. To je austrijsko upravno područje gdje su oni malo pokušavali reda uvesti nakon što je Napoleon prošao. I to područje 1822. je opet vraćeno kako je i bilo, pod Mađare. Ponovno su tu guverneri koji upravljaju tim područjem, sve do 1848. kada će izbiti revolucija i u grad će ući podžupan Bunjevac, kojeg šalje Josip Jelačić i po navodnim znacima će osloboditi grad. Jel? A od koga će osloboditi grad? Od Mađara. Jel? Mađari su tu ponovno dobili Rijeku pod sebe. Međutim, nije bitno što su Mađari službeno upravitelji. Bitno je ko upravlja Rijekom u njihovo ime. A upravlja jedan tanak sloj ljudi. To su ljudi koji su se bavili trgovinom, koji su uspjeli u životu, stekli velike prihode i koji su nekakvi plebejci, ajmo to tako reći. Znači, jedan onako upravljački sloj, viša klasa i njima odgovara ovako stanje stvari u Rijeci, jer Rijeka je i dalje slobodna zona, jel, koja pripada Mađarskoj, nije pod Hrvatskom. Svi ljudi koji će, i poslije Jelačića, vrlo brzo nakon Jelačića, ponovno će doći upravljati, znači, gradom. Svi guverneri su iz Mađarske, više manje. Ali ovi koji upravljaju gradom, znači, gradonačelnici, više manje svi su vam tu negdje domaćih korijena, ajmo reći Hrvati, ali ne osjećaju se takvima, zato što su dugi niz godina odgajani u uvjerenju da je talijanska kultura, jezik puno viša od Hrvatske. Oni su i trgovci,
puno putuju, posluju, znaju više jezika i njima je talijanski jezik praktički drugi jezik koji, ako su učili hrvatski kod kuće, koji jako dobro poznaju, ali za njih je to jezik kulture. I oni sve više sebe počinju doživljavati od 17. stoljeća nadalje ne kao nekakve Hrvate, na primjer, ako su domaćeg podrijetla, nego se nazivaju Fiumani. Oni vam doma pričaju po domaće, ali znaju i talijanski, znaju po potrebu i njemački, naučit će i osnove mađarskog i iz tog sloja vam dolaze svi upravitelji, gradonačelnici Rijeke. Znači, guverner je gotovo uvijek znači Mađar, a gradonačelnik Rijeke vam je iz tih krugova Fiuman. I na ovoj fotki može se slobodno uvećati, možete vidjeti čudo. Znači, ovo vam je Giovanni Čota. Možda i najpoznatiji gradonačelnik Rijeke, pa gotovo svih vremena. On vam je preko 20 godina bio na čelu Rijeke, sve tamo negdje od 1872. pa negdje do 1896. Znači možda čak i 24 godine. On je Fiuman, znači zna talijanski, zna sve ove ostale jezike, osjeća se znači kao Fiuman, ali on vam je u političkom smislu Mađaron. Što će reći, što god Pešta kaže, a dobro dođe Rijeci, za njezin razvoj, on to spremno provodi. I vidite ovu odjeću u koju se obukao. Izgleda vam kao Mađar, zar ne? Ne izgleda baš kao nekakav Talijan ili Hrvat ili nešto drugo. Pogledajte ovu sablju i način odjevanja. Znači, pazite te situacije. Imate domaće ljude koji su vam rodbinski međusobno povezani, kojima je talijanski zapravo govorni jezik kojim se izražavaju, koji imaju lokalnu svijest da su oni fiumani, ajmo to prevesti kao nekakvi Riječani, a upravno su pod Mađarima i politička opcija koju zastupaju su Mađaroni. I evo ga, jedan Giovanni Čota prigodno, a volio se tako oblačiti, u odori jednog mađarskog aristokrata i sa odlikovanjima koje je dobio sa svih strana, vjerojatno od austrijskog cara pa nadalje. Znači, tu se stvorila situacija u kojoj nacionalna ideja u onom smislu da je to hrvatski kraj ima problem u Rijeci. Evo, možemo van iz toga. Slobodno, i tu sad imamo problem. Nakon Jelačića, nakon što je on kratkotrajno vratio Rijeku pod Hrvatsku, već nakon toga dolaze Austrijanci koji imate onu Bachove husare i to u 50-ima. I u 60-ima kad se vraća onaj politički život ponovno, onaj oktroirani ustav i ostalo, Mađari uspijevaju hrvatsko-ugarskom nagodbom. Svi znamo za onaj poznati članak 66 ili Riječku krpicu, Da. koje je naknadno stavljeno u verziju ugovora koji je Hrvatski sabor trebao potvrditi, dolazi još jednom i službeno pod Mađarsku. Hrvati nisu zadovoljni. A znate što kaže Franjo Josip I, onaj posljednji pravi veliki habsburški vladar, kaže, pa dobro, vi se to morate sami dogovoriti, za sada je to provizorno stanje i to je nazvano provizijem i nakon Hrvatsko-Ugorske nagodbe 1868, znači od 1870. pa do kraja Prvog svjetskog rata, to se naziva provizori. Mađari zapravo upravljaju Rijekom, guverneri su znači iz Mađarske, što smo rekli, gradonačelnici su Fiumani, a Hrvati, gdje su vam oni? Pa ima ih. Ima nešto i trgovaca koji su uspjeli u životu. Ima jako puno radnika, radne snage. Ali sjetite se da postoji imovinski cenzus. Sve ne do početka 20. stoljeća. Koliko si bogat, na osnovu toga dobivaš i svoje građansko pravo, pravo da glasaš. Ako nemaš i mutka, a bogme nećeš imati ni glasa. Mhm. Iako u Rijeci, na primjer, djeluju pravaši, recimo Ante Starčević vam je bio u jednom trenutku i veliki župan na prostoru, obnašao je čak i tu dužnost i sve to, Rijeke kao županije.
i kasnije će jedan Erazmo Barčić biti jedan poznati pravaš. Njih cijene, ali oni politički ne mogu promijeniti situaciju, ona je u potpunosti pod okriljem ove vladajuće strukture u Rijeci i Rijeka vam se zove Corpus Separatum. Znači Mhm. odvojeno zemljište pod upravom Mađarske, ima svoju autonomiju i živi svoj život. Ali baš zato što živi svoj život, ono se gospodarski jako brzo razvija i tu vam dolaze ljudi sa svih krajeva monarhije, pokušavajući uspjeti u životu ili ono, postići nešto i više. Tako da nam se dešava u 1850-ima, znači dok su još uvijek onaj Bahov apsolutizam još na vlasti, još Mađari još nisu ni dobili ovo što smo sad rekli, Rijeku službeno još jednom za sebe. U 50. godinama Austrijanci vam odlučuju iz Trsta prebaciti u Rijeku najvažniju ustanovu koja je potrebna, a tiče se e, vojne mornarice, a to vam je ratna pomorska škola ili akademija. Onda će vam Mhm. u 50. godinama biti otvorena u Rijeci i to će se malo razvlačiti. Malo je u Rijeci pa bi je malo vratili u Trst, jer ipak je Trst pod austrijski nadzor. Ne vole vam baš Austrijanci prepuštati Mađarima, kako bi se reklo, da ovdje bude jedno od obrazovnih središta, pa se za mornaricu, a zapovjednik kada bi najviše voljeli da je iz austrijskih zemalja, jel? Sigurno. Ali ipak će 1854. staviti kamen temeljac i tu se može otvoriti, imam jednu jako lijepu fotkicu pod fotka 13. Evo, to vam je ta ratna akademija u kojoj se znači obrazovao budući kadar mornarički, jel? A danas vam je to prostor KBC-a Riječka. KBC Rijeka, znači Riječka bolnica. A znate ko je postavio, evo opet pitanje za tebe i za ostale, ko je postavio temeljni kamen ovog zdanja koje će biti podignuto? Znaš li to? Uh, ne znam, Ne znaš. niti izbliza. Ej, Maksimilijan Habsburški. Onaj isti koji upravlja ratnom lukom i arsenalom u Puli, znači mlađi brat Franje Josipa prvog, to je isti onaj koji će kasnije postati meksički car, Da, da, otići da. tamo i na kraju biti strijeljan. On je postavio znači kamen temeljac za ovo ogromno zdanje i možeš to maknuti, samo još jedno zanimljivo da kažem. Znaš li ko je jedna od osoba koji su se kasnije obrazovali u ovoj ustanovi? Veliki podmorničar, junak Austro-Ugarske mornarice, koji je kasnije postao zvijezda jednog svjetski poznatog mjuzikla. Moje pjesme, moji snovi. Da, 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 da. Tu je njemu bio nekakav početak, ono, svi su imali više manje veze s ovim, ovo je bilo ono, ustanova i pol, gdje se ono kalio taj zapovjedni kadar buduće mornarice, tako da će jedna od osoba koju ćemo kasnije spomenuti, sad sam samo natuknuo ko bi mogao biti, ali mislim da sam rekao ljudima, je tu imao svoje početke. I što se još tu dešava? Jedan veliki izum je u nastajanju. O, da. Znači, mi njega znamo, osobu koja stoji iza tog izuma, kao Ivana Lupisa. Međutim, on je Giovanni zapravo u izvorima. To vam je čovjek, domaći je tu u Rijeci, roditelji su mu podrijetlom s Pelješca i on nam je cijelu svoju karijeru zapravo gradio u Austrijskoj mornarici. U mirovinu je otišao negdje 1861. Između ostaloga je sudjelovao i u onoj poznatoj blokadi Venecije 49. za vrijeme revolucije. Kasnije je plovio tu uz obalu jer su se plašili da bi se mogao Garibaldi i ekipa iskrcati na ovoj obali pa da nadižu i tu neku revoluciju. Uglavnom on je relativno mlad otišao, mlad, u nekim godinama u mirovinu, stekao uvjete, a prije toga se već bavio inovacijama. Ja ne zaključio kako živi u Rijeci, a Rijeka je ono tehnološko čudo jer se stvarno puno ulaže, odnosno iz Budimpešte se ulažu velika sredstva koja, a i austrijska mornarica je tu, Mhm. da im treba nekako novo sredstvo koje bi isprva služilo za
obranu s obale. Znači nije bila namjera tog izuma dugoročno korištenje za klasične ratne ofanzivne svrhe potencijalno, nego sredstvo za obranu obale. Tako se i zove, salva coste, ili spasitelj obale. I to je prethodnica torpeda, ali da vi to vidite, teško je naći fotografije, ali ako neko uspije naći, to je trebalo biti, jedan od modela je trebao čak 6 metara biti dugačak, znači možete si misliti 6 metara. Na kraju su napravili jednu od maketa, nekakvih metar, a to vam je nekakav čamac, imate nekakav kolotur, to vam je vezano, rekli bi onako špagom, jel? I preko vijaka se njega zapravo, ono kao bespilotnu letjelicu zapravo kao čamac, usmjerava prema neprijateljskoj fregati, na primjer, a na samom znači, vrhu tog plovila vam je eksploziv. I kad dođe do kontakta, to se aktivira, i eksplozija i brodovlje bude potopljeno. Je, Međutim, ne zvuči to baš dobro, za ne, onako u opisu, malo je to komplicirano. Ali imao je čovjek sreće. Jer iz Trsta u Rijeku tada stiže Robert Whitehead. Znači Britanac podrijetlom, ali kozmopolit kao i većina ljudi koji žive u Rijeci. Znači oni su sve što trebaju biti. Oni su ljudi koji idu tamo gdje je kapital. I čovjek iz Trsta dolazi i otvara jedan pogon. E, Prevodimo ga kao tehnički zavod. Evo, to je on na ovoj fotografiji. I čovjek otprilike stupi u kontakt preko ovog Giovannija Čote kojeg smo vidjeli prije onog što je ko mađarski aristokrat obučen. I njih troje zajedno dogovore da će investirati u to sredstvo, još se ne zove klasično torpedo, tek će se nazvati, i dogovore ono, procente koje će dobiti. Najmanje dobije Čota, neki sitni postotak, ali u redu od toga kad uspiju. Dobije dosta i Lupis, jel? Ali Lupis ima pravo da mu se ime navodi, jel, u nazivu, dobiva on i procente od svega toga, ali Robert Whitehead, ovaj tu gospodin, na fotki će zapravo najviše koristi od toga imati, a realno i neka ima, jer je najviše doprinio da se torpedo oformi u obliku u kojem ga danas znamo. Znači, to će biti vretenastog oblika, to će sad po novome onda ploviti po površini, a može i ispod vremenom vode. I to će postati ono ubilačko sredstvo u arsenalu većine ratnih mornarica svijeta. A zanimljivo je, možeš to slobodno maknu, mislim da su ljudi vidjeli, zanimljivo je da oni nemaju problem, to se u Rijeci počinje proizvoditi, prava na to koncesiju prodavati kome god, svim mornaricama svijeta. Plati pa nosi. Mi zadržavamo, rekli bi franšiza prije franšize. Sve ide nama od tih sredstava povratno, a vi možete to proizvoditi, prodajemo vam prava na korištenje. I onda imate jednu smiješnu situaciju. Kupit će to i Rusi, u Ruskom carstvu, kupit će to i Japanci, pa će zajedno kod Sušime gledati ko će to bolje iskoristiti. Znamo da. kome je to uspjelo na kraju. Tako da u Rijeci vam se dešava čudo jedno i sve je to dobro i ide dok Mađari ulažu i dok Austrijanci imaju koristi od ove vojne akademije. Evo, pokazat ću vam, privodimo ovo kraju, čak i još jedan važan izum. To vam je ova zadnja fotka, mislim da je 14 u pitanju. Ne morate sve vidjeti, ali važno vam je da je na ovim fotografijama prikazan put pušanog zrna. Znači, ovaj Robert Whitehead vrši praktične pokuse u komorama i zanima ga kako se širi zvučni val. I onda dobijete jednu osobu koja odluči, a učenik je Ernsta Maha, u Rijeci pokušati na fotografijama zabilježiti put taneta ili zrna, znači ispaljenog iz puške, i da se utvrdi širi li se dok ono putuje oko njega zračni val ili ne. Pokušavaju to zabilježiti na filmu. I Šandor Igle se zvao Mađar, koji je imao fotografski atelje, koji će uspjeti to zabilježiti na fotografiji,
na fotografijama, njih ima 80-ak, ovih je svega nekoliko, možeš malo gore dolje koliko se vidi, manje je bitno, znači puščano zrno i stvarno širi se oko toga val. Evo, to je u to vrijeme bio pojam, a čovjek koji je osmislio pokus, znači Šandor Rigle zove se osoba koja je to fotografirala, je Peter Zalker, znači Austrijanac. Znači, pazi, Mađar je taj koji okida, jel, fotografski aparat, postavio ih je onako u nizu da se to okine. Austrijanac, učenik Ernsta Maha, znači, Rigele, znači, to je osmislio kao pokus, a u čije ime se to provodi? Pa u ime Roberta Whiteheada koji je Britanac. A sve se dešava u jednoj rijeci. Sad pazi se ti to. Sve se u jednom trenutku uspjelo poklopiti da Rijeka stvarno u tom smislu gospodarskom, pa evo i tehnološkom postane čudo. Evo, možeš slobodno van iz toga. Međutim, kraj je 19. stoljeća, približavamo se kraju ove priče, e, Mađari sve više počinju tražiti od Rijeke. Kao što traže od Hrvata, pa je onda ona priča oko mađarskog jezika na željeznicama, moraš pričati na mađarski, inače ja ti neću prodat kartu jer ljudi koji rade jel, na željeznicama moraju znati mađarski. Dakle, Mađari pokušavaju u Rijeci provoditi svoje nacionalne interese. A to baš neće ići jer ovaj sloj Fjumana je naučen, dajte vi nama novce, a mi ćemo vas poštovati, odnosno radit ćemo kako vi želite. I krajem 19. stoljeća, nakon ovog Giovannija Čote, u Rijeci će nam se desiti sljedeća situacija. Nestaju Mađaroni nakon Čote. Nećemo mi više uz Mađare samo tako, jer nekad su bili uz mađarske liberale, evo, nego se u Rijeci formira autonomaška stranka. I kažu, čekajte, pa jesmo li mi corpus separatum? Jesmo. Znači, mi smo odvojeno tijelo unutar Mađarske. Jesmo li mi Hrvati? Pa nismo, mi smo Fjumani. Jesmo Mađari? Pa nismo, ne želimo biti. Jesmo Talijanima? Dragi su nam Talijani, ali gdje je Italija? Koliko? 600 kilometara je u onom smjeru. A u to vrijeme Italija, koliko god bi htjela ovo područje i Istre i Rijeke, od 1872. je članica Trojnog pakta. Znači, Austro-Ugarska je saveznica i ne smije tu provoditi propagandu i govoriti, ej, pa ovo je talijansko. Tako da, do kraja 19. stoljeća, jedina ideja koja se još znači razvija i sad i službeno, mi smo autonomaši. Mi želimo da ovaj prostor bude i dalje ono što je bio, ali surađivat ćemo s Hrvatima koji ovdje jesu, Slovencima, kime god. Ali mi moramo biti većina. Ajmo im i dati sva nekakva i prava, građanska, sve ostalo, ali zna se ko je gazda. I onda vam dođe mlađa generacija unutar tog kruga autonomaša, koji u jednom trenutku kažu, ma šta vi pričate? Mi želimo Italiju, mi želimo da se ujedinimo s Italijom. I početkom 20. stoljeća ta mlađa generacija, irredentistička, sve više počinje u tom smislu istupati. Malo još paze na sebe, ali kako se bude približavao Prvi svjetski rat, oni će sve više zagovarati ideju da je ovo zapravo sastavni dio Italije, a svi ostali koji ovdje žive su vam neki Hrvati, ali to su vam ono barbari i zapravo i danas u Italiji imaš ono riječ, ne zovi oni nužno nas ni Hrvati ni Slovenci, nego ščavi. I od tuda ti dolazi onaj pozdrav čao, koji ja ne volim prakticirati, jer to je ono, došlo iz onoga, to je ono manje politički bitna i kulturno razvijena jel, komponenta. To su oni koji pričaju nekim svojim jezikom, a oni bi sad htjeli pravo na rijeku. Jer šta se desilo? Dok je Rijeka ovo sve proživljavala, ovaj Trsat, koji je bio malo mjesto gore u 19. stoljeću, ispod njega se počinje razvijati novo naselje, zove se Sušak. A u tom Sušaku većina su Hrvati. I kako to pripada Banovini Hrvatskoj, htjeli bi jednom prilikom da ponište tu nagodbu koja se desila u onom dijelu koji je vezan uz riječko pitanje i da dođu u posjed Rijeke. A kad krene Prvi svjetski rat i kad 1915. Italija uđe u taj rat, onda će se situacija promijeniti. Sve ove mlađe autonomaše koji su zapravo irredentisti, oni bi bili, jel,
za pripojenje Italiji. Oni će svi ili pobjeći i postati dragovoljci u talijanskoj vojsci ili će biti u internaciji. I sve će to tako lijepo ići, a onda dođe kraj rata i onda će se puno toga promijeniti, ali mislim da smo za danas pokrili jako puno toga, pa stanimo sad tu. Tako je, pokrili smo nekih dobrih 2000 godina otprilike. Ja sam to pojednostavio, ali ne ide možda kraće. Ali evo, ne znam koliko sam uspio ovo približiti ljudima. Nadam se da im je bar malo u nekim stvarima lakše sad razaznati što je što. A evo, ako bude interesa, volje, želje, slijede nam važniji, odnosno zanimljiviji događaji. Nekakav u sljedećem nastavku ključni događaj bio bi upravo kraj tog rata, Prvog svjetskog. I dolazak čovjeka o kojem se u zadnje vrijeme puno priča je evo nedavno snimljeni film, Fiume o morte, znači Rijeka ili smrt i to je Gabriele D'Annunzio, a da bi se uopće shvatilo šta je taj D'Annunzio i čije to on interese zastupa i komu se suprotstavlja, sad to je potreban ovaj kontekst, a ja se nadam da smo ga danas omogućili. Eto. Tako je, trebalo je postaviti temelje za to da gradimo dalje u budućnosti. Film Morte je odličan film, pogledao sam ga prije nekih tjedan dana. Evo, jedna mala napomena. Taj film je izašao 8. veljače u Rijeci, a eto, onako zainteresiran za temu, rekao sebi pa dobro. Tjedan, dva, bit će malo potražnje, jel, za filmom, pa pričekat ću ja, ono, kad malo opadne interes. Međutim, evo, prošla su 2 mjeseca, u Rijeci se dešava situacija da su apsolutno sve projekcije, ima ih po nekoliko na tjedan, popunjene. Znači, to je navodno ono, cijelo kino zauzeto je, ljudi su zaluđeni likom i dijelom hmm, Gabriela D'Annunzia ili ih naprosto zanima ko je taj tip. Pa evo, mi ćemo svakako probati pojasniti sljedeći put ko bi on mogao, trebao biti. S našeg nekog gledišta, odnosno, ajde, probat ćemo biti objektivni, jer ono što je ovdje teško, sve o čemu ja pričam, ne uči se baš u školi previše i svi samo vole danas reći Rijeka je naša, Rijeka je hrvatski grad. Da, bio je i prije, danas je, ali kao što se vidi, postoje neke stvari oko toga ko zapravo upravlja gradom, jer ovi svi autonomaši, ovi kasnije Talijanaši, a njih će vam biti preko 40% u popisu stanovništva, pazite. Negdje navodno krajem rata, budući da se radilo na tome da se taj broj prikaže kao viši, veći, to se vodilo možda i preko 50 prema 60%, ali svakako su nekakva relativna većina. Pa se to su ljudi koji pričaju na talijansko, misle talijansko, djeluju lokalno, ajmo to tako reći, ali da ih pitate da se izjasne u nacionalnom smislu, imali bi problem. Mislim da je mali dio njih bi rekao, pozvao se na nekakve te svoje skromne korijene, da su tu doselili negdje iz okolice Rijeke ili Slovenije, ima ih sa svih strana ljudi, i da nešto, eto, to njima znači. Bojim se da ne, ali to će se vremenom mijenjati, ali do toga ćemo doći. Je, da ne odemo previše u iduću emisiju. Tome se hvala ti lijepa, meni je ovo bilo silno zanimljivo. Ono, na temelju naših razgovora više si nego ispunio očekivanja Hvala, hvala. i hvala ti lijepa i evo, nadam se da se uskoro opet vidimo. Evo, ja se nadam da nisam previše zatupio, a sad, kako kažu, ono, pravorijek javnosti. Tu su ljudi, pa neka kažu što misle. Eto. Evo, podržite svojim komentarima i lajkovima nastavak ove serije. Ono, Malo kraći, nadam se, evo. Moći ćemo se više fokusirati na kraća vremenska razdoblja i bit će tu i više materijala i fotografskog i ovdje je jedno šire razdoblje, pa čovjek to ne može naprosto stalno pokrivati nečim što je ovako egzaktno vidljivo, ali idući put obećajem bit će puno više zanimljivosti vizualnog tipa. bilo je zanimljivo i ovaj put. Evo, to bi bilo to. Hvala lijepa i vidimo se uskoro. Vidimo se i pozdrav svim slušateljima i gledateljima.